kada biste se sad mogli vratiti u te godine, biste li prihvatili mjesto ravnatelja Hrvatskog fonda za privatizaciju? Pitanje koje je... Ok, ali zašto? U čemu je? Ovo je naknadna spoznaja o svemu, jel? Znate šta, ovo pitanje je, u pravu ste i vi profesore što pitate i predsjednik, oboje ste u pravu, ali ono je malo na onaj način da li je potrebno caru platiti porez. Ako u poziciji sam šta god da kažem da ne bi bilo dobro, pa prema tome i neću ništa. Evo, ja ću postaviti drugačije pitanje. Slažete li se sa ocjenama ljudi uvaženi u društvu, da ne citiram kojih, da je razdoblje privatizacije bilo razdoblje pljačke i grabeža u Hrvatskoj? Ne slažem se. Hvala lijepo. Imamo još pitanja, kolegice, kolege. Evo.